Gospođo predsjednice i vrhovna zapovjednice Oružanih snaga Republike Hrvatske, počasni pozdrav vojne policije za strojnu vašu čast. Molim izvršite pregled. Prije vas predaje satnik Andrej Smolić. Gospođe i gospodo vojnici, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Svima vama Hrvatska je iznimno zahvalna. Po završetku Domovinskog rata u dinamičnom i izazovnom sigurnosnom okružju globaliziranog svijeta ubrzo je postalo jasno kako se interesi Republike Hrvatske ne mogu braniti samo na našim granicama. Ta spoznaja dovela je do brzog porasta međunarodnog angažmana hrvatskih oružanih snaga, a vojna policija u tome je imala predvodničku ulogu. Pripadnici vojne policije bili su i prvi naši predstavnici u mirovnoj operaciji u Afganistanu, gdje je prije 15 godina upućen prvi vod vojne policije. To je bila prva organizirana, obučena, ocijenjena, opremljena i naoružana formacija Oružanih snaga Republike Hrvatske koja je sudjelovala u međunarodnoj aktivnosti. Također, Republika Hrvatska koja je tada sudjelovala u mirovnoj operaciji ISAF kao članica Partnerstva za mir, bila je jedina zemlja koja nije bila članica NATO-a u tadašnjoj kabulskoj multinacionalnoj brigadi. Od zemlje imateljice međunarodne pomoći u vrijeme Domovinskog rata Republika Hrvatska postala je aktivna sudionica u mirovnim operacijama i misijama diljem svijeta. Postrojbe vojne policije, a osobito antiterorističke, sudjelovale su u gotovo svim operacijama Hrvatske vojske u Domovinskom ratu. Osobno svjedočim, a posebno tijekom operacije Maslenica, gdje su se iskazali svojom hrabrošću, odgovornošću i profesionalnošću. Stoga u ovom svečanom trenutku prisjetimo se i svih najznačajnijih operacija i mjesta u kojima su pripadnici vojne policije sudjelovali u obrani i oslobađanju domovine. I u Maslenici, i u Bljesku, ljetu 95, Oluji, Maestralu, Južnom potezu. Slavni je to niz hrvatskih vojnih pobjeda u kojima je sudjelovala Hrvatska vojna policija. Od prvog kontingenta do danas svi vodovi i pripadnici vojne policije pokazali su iznimnu stručnost i profesionalnost. Postali jedan od najpoželjnijih partnera u misiji u Afganistanu.